Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u još jedno jezikolomljenje s Enom. Danas ćemo malo polomiti jezik na glagolima, pa da vidimo o kojim nam se tu glagolima radi, koji imaju određene razlike u značenju. To su glagoli, primjerice, bijeliti i bijeljeti, rumeniti i rumenjeti, crveniti i crvenjeti. Pa da vidimo koja je razlika u značenju. Odmah da napomenem, nije niti jedan nepravilan, ali ćemo objasniti kada koji od njih upotrijebiti. Glagoli bijeliti ili bijeljeti se, crveniti ili crvenjeti se, plaviti ili plavjeti se, zeleniti ili zelenjeti se i tako dalje. Tvoreni su od pridjevne osnove i ta pridjevna osnova označuje boju i od sufiksa iti ili jeti. Znači zelen iti, plav iti i tako dalje. Glagoli sa sufiksom iti prijelazni su. I oni znače činiti da što bude određene boje. Znači, crveniti znači činiti što crvenim. Primjerice, crveniti obraze. Zeleniti znači činiti što zelenim. Zeleniti tkaninu. Dakle, bojimo ju u zelenu boju. Plaviti znači činiti što plavim, znači plaviti zidove, bojimo ih u plavu boju. Bijeliti znači činiti što bijelim, bijeliti rublje. A glagoli tvoreni sufiksom jeti, oni su neprijelazni, što znači da iza njih ne može biti objekt u akuzativu. I oni znače, oni imaju značenje dobivati kakvu boju. Plavjeti znači postajati plavim. Primjerice, usne plave od hladnoće postaju plavima. Ako imamo povratni glagol plavjeti se, onda on znači isticati se plavom bojom. Nebo se plavi, primjerice. Zelenjeti ima značenje postajati zelenim. Trava je počela zelenjeti. Dakle, ona postaje zelenom. Nitko ju ne boji u zelenu boju. A povratni glagol zelenjeti se ima značenje isticati se zelenom bojom. Primjerice, lišće se zeleni. Primjerice, crvenjeti se, upotrijebit ćemo u rečenici koža crveni, postaje crvenom. Ako ćemo upotrijebiti povratni glagol crvenjeti se, koji znači isticati se crvenom bojom, onda ćemo to upotrijebiti primjerice u sintagmi crvenjeti se u licu. Dakle, lice se ističe crvenom bojom. Glagoli tvoreni sufiksom iti i glagoli tvoreni sufiksom jeti imaju iste oblike glagolskog pridjeva, radnog, kod muškog roda jednine. Primjerice, tata je crvenio ogradu, činio ju je crvenom. Crvenio se od srama. Dakle, kod tog glagolskog pridjeva radnog u muškom rodu ne vidimo razliku. Što se tiče oblika glagolskog pridjeva. A različite oblike glagolskog pridjeva radnog ženskoga i srednjeg roda, te sve oblike u množini, znači, tu ćemo vidjeti razliku. Primjerice, baka je
plavila tkaninu, majstori su zelenili zidove, plavjela je od hladnoće, dakle postajala je plavom, baka je plavila tkaninu jer je baka bojila tkaninu u plavu boju, dakle plavjela je od hladnoće, postajala je plavom. U daljini su se žutjela polja, crvenjeli su se makovi na livadi, postajali su crvenima. Dakle, vidimo tu u ženskom rodu kod glagolskog pridjeva radnog i u množini vidimo tu razliku koja je, koju smo naveli kod glagola sa sufiksom iti i jeti. Tako ćemo umjesto lišće je počelo zeleniti, reći lišće je počelo zelenjeti, postajati zelenim. Trava se zelenila nakon kiše, to nećemo reći, nego ćemo reći trava se zelenjela nakon kiše, postajala je zelenom. Nećemo reći crveniti se od srama, nego crvenjeti se od srama, ali ćemo reći u muškom rodu crvenio se od srama. Nećemo reći crvenjeo. Nećemo reći plavjeti ili bijeljeti zidove, nego plaviti zidove, bojiti ih u plavu boju. Dakle, pravilno ćemo reći lišće je počelo zelenjeti, trava se zelenjela nakon kiše, crvenjeti se od srama, plaviti ili bijeliti zidove. I na isti način razlikuju se glagoli rumeniti, činiti što rumenim, i rumenjeti ili rumenjeti se, postajati rumenim, dobivati rumenu boju i isticati se rumenom bojom. Primjerice, rumenim obraze, ako stavljam rumenilo na njih pa ih tako bojim u tu boju, a jabuke se počinju rumenjeti, postaju rumenima, postaju rumenima ili se ističu rumenom bojom. Evo, nadam se da su ovi primjeri dovoljno jasno pokazali ovu razliku. Ne zaboravimo da kod glagolskog pridjeva radnog u muškom rodu razlike nema. U ženskom rodu i množini ona postoji. Tako da budite s nama i dalje. Obraćajte pažnju na svoje jezične nedoumice i pokušajte njima ovladati. I zato postoji naše jezikolomljenje i pratite nas i dalje. Hvala na pažnji i do gledanja.